zgradu studentskog doma. Stigle su tri ponude i jedna ponuda je iznad procjene vrijednosti, dok su dvije ponude ispod procjene vrijednosti. Tako da evo, i to je jedna dobra vijest. Puštamo sada stručne službe da donesu odluku o izvođaču koji je najpovoljniji. Ja vjerujem da će to trajati nekoliko tjedana i pretpostavljam da bismo za mjesec dana mogli pokrenuti radove i na ovoj zgradi koja je zadnja preostala da dobije svog izvođača radova. Što se tiče ostalih svih drugih zgrada, tu su više manje pri kraju za donošenje odluka. Ne znam u kojoj smo sad fazi, samo znam da mi resorni pročelnik tvrdi da će to isto tako uskoro biti gotovo i da bismo u idućih 2-3 tjedna mogli započeti radove na ostalim preostalim objektima. Ovaj objekt studentskog doma je zadnji ostao, dakle danas su otvorene ponude. Realno je ne prije mjesec dana, ali za mjesec dana je realno da se i ovdje započnu isto tako radovi. Prije toga će započeti radovi na svim ostalim objektima. Ova zgrada preko puta mislim da će uskoro kroz nekih 10 dana biti donesena odluka. Tako da će isto tako vjerojatno za 10 dana isto započeti radovi na ovoj zgradi i na zgradi na staru zgradu. To je to. Samo moramo fotke na suncu. Može. Naravno, zaboravili smo reći najbitnije da je 100% sve financirano iz Ministarstva kulture, ali to znači. Molim. Gotovo. E, ajde se